si moja djedovina, tvrda djedovina. Zadržati visoku razinu organizacije i privući velik broj posjetitelja 10. godinu zaredom nije lako, no to polazi za rukom udruzi Dubrovački primorski svatovi i njihovoj manifestaciji Uskrs u Primorju. Već od druge godine je postala međunarodna manifestacija ova naša festa Uskrs u Primorju, jer su dolazili iz naše republike, odnosno naše županije, Dalmacije i susjednih županija, i također iz Bosne i Hercegovine, iz Hercegovine od Posušja, Čapljine, Hutova, Neuma, i tako ove godine smo saželi na jedan mali program od 8 kulturnih društava. Uskrs u Primorju se organizira grad Dubrovnik stavljajući naglasak na važnost ovakvih događanja. Osim što je to zapravo njegovanje tradicije ovoga kraja ovdje, to je isto tako, želimo da to bude dio turističke ponude. Znate sami da grad Dubrovnik puno radi na održivosti turizma, da mi u Dubrovniku imamo sasvim dovoljno gostiju, međutim ono što želimo je sada dobro ih disperzirati, raspršiti, ponuditi im nešto dodatno tako da budu zadovoljni svojim posjetom i da okuse nešto novo, znači da Dubrovnik nije samo ono unutar zidina, iako je to glavni razlog dolaska, ali da bude ovaj nekakav domaći način, domaća ponuda koju imamo u našim gornjim selima, da to malo se više etiketira i da budemo i po tome poznati. Ove godine manifestacija se odvijala na više lokacija, a završnica je održana na Lokvi na Gromači, gdje se predstavilo 8 kulturno-umjetničkih društava iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Ima par tjedana, dobio sam poziv od gospodina Pere, predsjednika, da dođemo danas ovdje ako možemo. Rado smo se odazvali na ovu ovdje manifestaciju Uskrs u Primorju, što nam je puno drago. I evo, baš smo došli tu sa jednim jako dobrim društvom, gdje ćemo pokazati večeras naše hercegovačke običaje i trusu, i bećarac, i svatovske pjesme i tako to. U ruci je što vi kažete bukara, mi kažemo susak. E, onda imam koparan, onda imam barotnicu, onda imam krožet sa srebrnim tokama, imam kuburu, pašnjaču, košulju, kapu, gaće, nazuvke, čarape, terluke i opanke. Sve je od ovce naše pramenke. Puna sprema. Puna sprema. Ples koji je specifičan? Imamo naš domaći, 3 kola imamo domaćoga, a to su njema kola. Imamo biralcu, kolo ponaški i kolo po 4 puta. Uskrs u Primorju zaista je hvale vrijedan projekt koji naglasak stavlja na običaje, ali i razvoj novih segmenata turizma. Turistička zajednica od samog početka podržava ovu zaista vrijednu manifestaciju Uskrs u Primorju. U suradnji i sa gradom Dubrovnikom i sa udrugom Dubrovački primorski svatovi uvijek smo tu usko u organizaciji i zaista ova manifestacija je postala jedan značajan dio ponude naše turističke i kako bi pokazali našim posjetiteljima i tradiciju i ono što Dubrovački kraj nosi. Značaj manifestacije iz godine u godinu prepoznaje i Dubrovačko-neretvanska županija. Dubrovačko-neretvanska županija uvijek podržava ovakve i podupire manifestacije, dakle pogotovo ovog oblika gdje se njeguje tradicija, gdje se održavaju dakle narodni običaji, pa evo tako i Uskrs u Primorju. Dakle, udruga Dubrovačko-primorski svatovi zaista perfektno radi ovu manifestaciju kako bi očuvala dubrovačke običaje, a pozivajući sve ostale sudionike iz cijele domovine, pa tako i susjednih država, dakle evo njeguju se i njihovi običaji, pa nam je stoga još i draže. Uloga ove manifestacije uistinu je nemjerljiva, a sve veći broj mladih ljudi koji sudjeluju budi nadu u njenu blistavu budućnost.